Danas na ovom središnjem, možda i najljepšem zagrebačkom trgu želimo se osvrnuti na problem obrazovanja. Zašto obrazovanje nije vruća tema u političkim debatama? Zašto obrazovanje nije središte naših političkih programa? Most upravo obrazovanje stavlja u centar zbivanja jer smatramo da je obrazovanje motor društva i ono jedino što nam može omogućiti razvoj i promjene koje su nam toliko potrebne. U tom smislu upravo segmentu obrazovanja posvetili smo posebnu pažnju u svome programu i ponudili konkretne mjere za njegovo unapređenje. Prije svega tu ističemo istraživački usmjerenu nastavu. Zatim ono za što će se svaki roditelj složiti da je prijeko potrebno, a to je profesionalno usmjeravanje djece od početka njihovog školovanja. I to u smislu da za svako dijete postoji svojevrsna mapa gdje će se pratiti njegov razvoj i napredak od početka njegovog školovanja sustavno. Tako da ne bismo imali situaciju da naša djeca kada prolaze različite stupnjeve školovanja ne znaju gdje mogu i nastaviti svoje obrazovanje i koje su njihove prednosti, nego su prepušteni sami sebi i ne mogu do kraja ispuniti svoje potencijale, a time niti doprinijeti razvoju svoje zemlje. Mi smo danas doista u situaciji kada dijete pređe iz jednog u drugi stupanj obrazovanja, da njegov tadašnji profesor, pa i onaj koji će mu biti razrednik, uopće ne zna s kim se susreće. Je li to jedino što naš sustav obrazovanja može pružiti našoj djeci? Ili možemo po uzoru na brojne zapadne zemlje kreirati onaj sustav gdje će se profesor i budući razrednik moći upoznati sa đakom kroz njegovu mapu kada ga jednom preuzme u nastavku njegovog školovanja. To je jedna od ključnih promjena koju Most želi donijeti u obrazovnom sustavu. Isto tako, smatramo da je upravo obrazovanje temelj i motor razvoja ove zemlje. U tom smislu predlažemo u našem programu da se za istraživanje i razvoj poveća izdvajanje iz proračuna na 2,5% BDP-a.